U nastavku vedrije teme, svuda u svijetu je vrijeme sezonskih rasprodaja. U pohodu na niske cijene zna pasti i pokoja tučnjeva, osobito ako je riječ o ratobornim ženama. U sljedećim minutama donosimo vam video snimak sa jedne rasprodaje vjenčanica, koju su obilježile tučnjave budućih mladenki. Nekoliko stotina budućih mladi doslovno je poharalo prodavnicu sa vjenčanicama Filan's Basement na njihovoj godišnjoj rasprodaji. Djevojke su imale priliku da kupe dizajnerske vjenčanice koje inače koštuju nekoliko hiljada dolara po cijeni od čak 200 dolara. Čim je prodavnica otvorena, djevojke su nahrlile unutra, a vješalice su za nekoliko trenutaka bile prazne. Mnogi od njih su u New York došle sa drugog dijela Sjedinjenih Država. Naravno da se isplati. Jeste li vidjeli koliko koštaju vjenčanice? Izjavio je Carlos Sierra, otac jedne od mladi koja je došla čak iz Floride. Neke od djevojaka su se čak i rasplakale kada su našle svoju haljinu iz snova. Tako sam sretna što sam pronašla svoju vjenčanicu. Čim sam je obukla, znala sam da je to ona prava. Ispričala je Rene Florik iz New Jerseya.